Hvala vam lijepa. Evo, održali smo još jednu sjednicu predsjedništva i naših klubova, Hrvatski sabor, Europski parlament. Prošli smo sve ključne teme kojih je bilo pregršta. Što prošloga tjedna, što ovoga tjedna. Osvrnuli se jučer na obljetnicu 24. od kada je preminuo prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, ujedno i utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice. Razgovarali o ovome tjednu i nizu rasprava koje će se dogoditi u Hrvatskom saboru. Glasanje je 15. Nema nikakve potrebe za bilo kakvo produljenje rada sabora, dakle sa petkom ova sjednica sabora će završiti. Osvrnuli se danas na veliku konferenciju o demografskim izazovima. Ponovili smo da će idućega tjedna biti održano vijeće za demografsku revitalizaciju, do kada se priprema i puštanje u javno savjetovanje nacrta strategije demografske revitalizacije. Ponovio sam ovu mjeru po kojoj će dosadašnjih 6 mjeseci za svako rođeno dijete biti povećano na 12 mjeseci, dakle kao jedna godina radnog staža za majke koje su rodile dijete. Na taj način usvajamo jednu mjeru koja je u nekim drugim zemljama koje imaju višu stopu fertiliteta pokazala dobre rezultate. Također, osvrnuli smo se i na ove aktualnosti vezane za navijače, odnosno hrvatske državljane u Grčkoj. Prema tome, Hrvatska država brine o svim hrvatskim državljanima bez obzira gdje su i u kakvim okolnostima, te pojasnili kolegama o čemu se radi. Evo, ako imate neko pitanje, izvolite. Kako gledate na jučerašnje incidente na aerodromu Ben Gliboisa kad su u pitanju? Loše, mi gledamo loše na sve incidente, na bilo kakve oblike divljaštva. U svakom slučaju, to nije dobro, policija se već očitovala, mislim da je Božinović dao neku izjavu. Gospodine Plenković, mislite li da je policija mogla ranije reagirati, mislite li da je mogla bolje reagirati, mislite li da su mogli ove mjere koje su poduzeli danas poduzeti prije 4 mjeseca, jer znamo i vi da zabrana dolaska... 4 mjeseca mislite na što? Odnosu na danas, kad se dogodio ovaj incident, i zatražiti zabranu dolaska osumnjičenima na stadione već tada, s obzirom da znamo da će se mjere donijeti tek za 6 mjeseci do godinu dana, što se tiče hrvatskog pravosuđa. Ne znam na koji incident danas mislite, što ste danas govorili? Dakle, ministar Božinović je danas najavio da je policija zatražila zabranu od sudova za osumnjičene Bedlogojse, da ne idu dakle na stadion Dinamo. Te mjere će biti, te zabrane će biti donijete tek za 6 mjeseci. Realno, ima li to smisla? Policija je ta koja procjenjuje stupanj ugroze ili obrazac ponašanja pojedinih osoba koje su prema njihovim evidencijama očito osobe koje inače čine određene prekršaje, eventualno čak elemente koje imaju kaznena djela, prema tome na njima je to da podnose inicijativu. Ne mislite li da se policija boji navijača? Ne, sigurno sam. I to cilje ni prekogosti? Da se boji? Kako bi se bojala? Pa oni su prvi izloženi i postupaju već godinu. Takav je javni pogovor i dojam. Ne, hrvatska policija sigurno nikoga ne boji. Hrvatska policija obavlja vrlo zahtjevne zadaće borbe sa kriminalom, s organiziranim kriminalom, zaštita hrvatskih granica, borba protiv nezakonitih migracija. Jedna od zadaća je da osiguravaju red i mir kada se održavaju sportska natjecanja. Bili ste danas i na Plesu, kako to sve izgleda i hoće li sve biti spremno na bijelu? Sjajno mi izgleda, dakle veliki posao, Ministarstvo obrane, vrlo dobro napreduje izgradnja hangara za Rafale koji će kao što znamo doći do kraja travnja ove godine. Sve što treba biti spremno, bit će spremno u roku, takve su procjene i predstavnika Ministarstva obrane, glavnog stožera, Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, a naravno i samih izvođača radova na Plesu. Ima još nešto? Nema. Kada će biti sastanak sa Tomaševićem? On je rekao da je spreman i donijet će studiju o Resniku i zanima ga zašto HDZ nije okej u akciju. Što se tiče tog sastanka, resorno ministarstvo i svi nadležni rade na pripremama. To je tema koja podrazumijeva ne samo grad Zagreb, nego i Zagrebačku županiju, odgovarajuće konzultacije. Kad to bude spremno, sastanak će se održati. Hvala.
Hvala vam lijepa, vidimo se. Možemo li se vratiti još samo malo na navijače? Policije na stadionu, na aerodromu, oprostite, bilo nije. Mislite da je to u redu i kako je zaštićen zapravo aerodrom? Pa policija je sigurno bila na aerodromu, ako negdje ima policije, ima i u zračnim lukama. Možete li još prokomentirati vezano za mirovinske fondove? Danas vas je oporba žestoko napala i prozvala zapravo u Saboru, tvrdeći da sa spominjanjem i formiranjem alternativnog fonda potencijalno pogodujete jednom od vodećih tajkuna u ovom trenutku, gospodinu Pavlu Vujnovcu. Imate li komentar na to? Možete li nešto odgovoriti? Ja kažem, uopće nisam ni vidio što govore. Prvo, ovaj paket izmjene mirovinskih zakona ima dva cilja. Jedan, veće mirovine umirovljenicima, dva, manje naknade koje se plaćaju. To su temeljna dva cilja. Što se tiče ideje i mogućnosti alternativnim investicijskim fondovima, riječ je o ideji koja se razvija iz konteksta preporuka OECD-a, a znate da smo u procesu pregovora i pristupanja OECD-u kojeg očekujemo u prva tri mjeseca po našoj današnjoj procjeni 2026. godine. Ideja je da OECD smatra da treba smanjiti izloženost mirovinskih fondova u vezi njihovih ulaganja u državne obveznice, pa im se mogućnost stvaranjem ovakvog alternativnog investicijskog fonda daje na raspolaganje investicije u druge oblike. Kao što znate, sam zakonski prijedlog govori o mogućnosti i činjenici da će vlada u roku od godinu dana donijeti uredbu kojom će to pobliže regulirati. Bilo kakve insinuacije o kojima vi govorite su potpuno neutemeljene, ja bih rekao nebulozne, ali dobro, koje vi prenosite, ja nisam ni vidio ni čuo, nemam vremena u biti za to, tako da, znate kako je, dvije političke Hrvatske, jedna radi i druga grinta. Hvala, vidimo se. Da ili ne? To smo odgovorili.